Dragi učenici, upoznali ste se s pravcima koji se sijeku, a danas ćete naučiti što su to usporedni pravci. Zato će vam biti potreban udžbenik na 88. i 89. stranici, geometrijska bilježnica i ravnalo, te radna bilježnica na 80. stranici. Pa ponovimo gradivo na zadatku koji kaže: nacrtaj dva pravca koja se sijeku, imenuj ih i odredi točku u kojoj se sijeku. Evo, ja ću nacrtati jedan pravac koji sam označila sa A, zatim pravac B i na kraju točku u kojoj se ova dva pravca sijeku označila sam ga slovom S i to velikim tiskanim kako smo i naučili. Idemo vidjeti što to muči naše prijatelje Linu, Luku i Katu koji gledaju prugu koja vodi do Katina zavičaja. Tračnice pruge uspoređuju s pravcima. Muči ih pitanje mogu li dva pravca biti u takvome odnosu da se nikada ne sijeku, odnosno da nemaju niti jednu zajedničku točku. Pa pomozimo im kao i uvijek. Promotrimo. Rekli smo da naši prijatelji tračnice pruge uspoređuju s pravcima. To izgleda otprilike ovako. Vi svi dobro znate kako izgledaju tračnice, s obzirom da se nalaze nedaleko od vas. Znate kako izgleda željeznička pruga. Ako izdvojimo dva pravca, kao u ovom primjeru, i označimo ih slovima A i B, recite mi sijeku li se oni. Ova se dva pravca ne sijeku, tako je. Kažemo da je pravac A usporedan s pravcem B. Pa zapamtite, pravci ravnine koji se ne sijeku, to jest koji nemaju ni jednu zajedničku točku, zovu se usporedni pravci. Kraće to pišemo kao A je usporedan s B. Ovaj znak čitamo još jednom, usporedan je. Vi ćete sada otvoriti svoje bilježnice, zapisati naslov usporedni pravci, prepisati ovaj uokvireni dio zapamti i nacrtajte dva usporedna pravca te ih označite slovima po želji. Razmislite još koja vrsta ravnih crta o kojima ste učili još može biti usporedna. Znate li? Idemo na sljedeći zadatak koji kaže odredi koji je odnos istinit. Nacrtana su tri pravca A, B i C. Imat ćemo više tvrdnje za koje trebamo odlučiti jesu li one istinite ili ne. Za početak idemo još jednom reći kako čitamo ovaj znak kao usporedan. A je usporedan s B. Je li to točno? Nije. Zašto? Jer se pravci A i B sijeku. Zatim C je usporedan s B. Isto tako nije točno. Vidimo da se oni sijeku. B je usporedan s C. To nam je isto što i prethodni primjer, samo smo zamijenili mjesta. B je usporedan s A. Ovo također nije točna tvrdnja. No, ako provjerimo pravce A i C, jesu li oni usporedni? Jesu, tako je. I isto tako, C je usporedan s A. Točno. I još nekoliko zadataka za vas. Prvi, kako se zovu nacrtani pravci i kako to kraće pišemo. Danas ste naučili da ovakvi pravci koji se ne sijeku, a izgledaju poput ova dva, zovu se usporedni pravci i zapisujemo kao A je usporedan s C. Još jednom zapamtite ovaj znak. Drugi,
Odredi koji su odnosi na slici istiniti. Odaberi i zaokruži točne odnose. Da bismo riješili ovaj zadatak, još jednom pogledat ćemo naše pravce A, zatim B, C i D. U svakom se redu nalaze po 3 tvrdnje za koje trebamo odrediti jesu li one istinite ili nisu. Pa idemo redom, red po red. Recite mi je li usporedan A s C, A s B ili A s D. Koja su dva od ovih pravaca usporedni? A je usporedan s B. Tako je. Zatim B je usporedan s A, B je usporedan s C ili B je usporedan s D. To je lako jer smo samo zamijenili mjesta. Potom C je usporedan s A, C je usporedan s B ili C je usporedan s D. C je usporedan s D. I prema tome preostaje nam još D je usporedan s C. Ovo vas možda malo podsjeća i na onu zamjenu mjesta kod pribrojnika, kada kažemo da ukoliko pribrojnicima zamijenimo mjesta, zbroj se ne mijenja. Pa upravo to se događa i s usporednim pravcima na način kad ih ovako zapisujemo. Ako pravcima zamijenimo mjesta, oni su i dalje usporedni. Je li tako? Treći i četvrti zadatak riješit ćete u svoje bilježnice samostalno i nakon toga riješite i radnu bilježnicu na 80. stranici. Želim vam puno uspjeha u rješavanju ovih zadataka.